djelomično područja književnosti, estetike, međutim, gotovo 50% mojih dijela su znanstvene knjige. Prvi period za vrijeme studija u Sarajevu i Ljubljani, prije diplomiranja, uglavnom objavljivao sam pjesme u čini su Maruliću, Oku, našem tjedniku u Sarajevu, Jukiću i u nekim drugim. Znam u to vrijeme da je jedna pripovjetka objavljena u Areni kao u izboru najboljih pripovjetki u to vrijeme. To je bio tada tjednik, ovi mlađi to vjerojatno i ne poznali. Međutim, s pisanjem pjesama i pripovjedak sam se bavio uglavnom do početka 80-ih prije odlaska na postdiplomski studij u Njemačku. Tamo su objavljene negdje sredinom tog vremena na njemačkom i hrvatskom jeziku zbirka pjesama i jedna poema o Zagrebu. Naime, moj prijatelj Dieter Zils, njemački pjesnik, je smatrao da treba objaviti na njemačkom, preveo je. Ja sam inzistirao da bude i na hrvatskom, tako da su obe knjige izašle dvojezično. Jednu je Dieter Zils preveo, drugu jedan profesor sveučilišta, dr. Hugo Goethe. Pjesma Oprošta od majke je od strane Živog Vrela svojevremeno prije 30 godina uvrštena među 15 najboljih hrvatskih domoljubnih pjesama. Od početka 80-ih, nažalost pa do 90-ih, bavim se uglavnom znanstvenim radom. Razlog za to leži u postdiplomskom studiju filozofije, povijesti i teologije. U svojim znanstvenim knjigama i esejima koji su produkt tog istraživanja obrađujem uglavnom teme koje su vezane uz moj magisterijski rad iz filozofije i doktorski iz povijesti. Magisterijski rad koji se bavi pitanjem marksističkog interpretiranja pojma otuđenja upozorava da se otuđenje ne može sve samo na ono ekonomsko i političko, nego da je to puno opširniji pojam, što danas na koncu i u ovom modernom liberalnom društvu vidimo. Radnja je prihvaćena od sveučilišta u Bokumu, iako sam počeo sa pisanjem u Münsteru, ali zbog okolnosti provincijski morao se preseliti u Essen, zamijeniti jednog kolegu koji je oženio se, pa sam prebacio studij u Bokum i tamo završio. Dakle, 1986. godine sam stekao magisterij iz filozofije i povijesti, nakon što je radnja prihvaćena. Magisterijski rad je sljedeće godine na prijedlog profesora koji je ocjenjivao radnju Schefflera, prilično poznatog njemačkog filozofa, objavljen u izdavačke kuće Lit, naravno na njemačkom, pod imenom Entfremdung und Aufhebung der Entfremdung bei Karl Marx und der Praxis. Knjiga je citirana vrlo često na njemačkom i engleskom jeziku od poznatih filozofa. Privukla je pažnju jer je to bilo vrijeme velikih previranja u Europi. Sve upućivalo na propast nacističke ideologije komunizma, što će ubrzo i dogoditi. Danas ta knjiga ne bi bila toliko zanimljiva publici i nije zanimljiva, jer danas već i početnik studija filozofije zna da je smiješno govoriti o otuđenju na ekonomsko-političkom području, kad je čovjek daleko otuđeniji na mnogim drugim područjima. O kakvoj se zabludi radi, uočio je već filozof Schopenhauer kad kaže da se upravo ljudske želje se ne mogu nikad ispuniti i da su najveći problem i da vode čovjeka u najveću nesreću. Na slikovit način progovara o tome i biblijska mitska priča o Adamu i Evi. Poruka te priče je jasna. U onom trenutku kad čovjek poželi više nego mu treba, pogotovo kad poželi biti drugome Bog, počinje ujedno i njegov pad, ali i tragedija društva, jer nitko ne živi sam za sebe, kako kaže Aristotel, čovjek je društveno stvorenje. Paralelno s pisanjem magisterijskog rada radio sam na dizertaciji iz teologije pod naslovom Arapsko-islamski svijet u očima vizantijskih zapadnoevropskih pisaca do sredine 16. stoljeća. Na nagovor jednog profesora iz Zadra koji me uvjerio da je radnja više povijesna nego teološka, doista i jest, preveo sam je na hrvatski nakon nostrifikacije magisterija iz filozofije i povijesti u Zagrebu, predao 1991. fakultetu za povijest na sveučilištu u Zadru i obranio 1999. Zbog specifičnosti teme u komisiji za obranu radnje bila su petorica profesora ocjenjivača, dvojica povjesničara Živko i Špiljanić, jedan profesor literature poznati akademik Nikica Kolubić, orientalist iz Sarajeva NSP Lidija i jedan profesor teološkog fakulteta iz Splita, ali sad ne mogu sjetiti njegovog imena.
Disertaciju je već 1995. izdala izdavačka kuća Svjetlo riječi u Sarajevu. I to pod imenom Polemika i dijalog s istinom. Promocija te knjige, koliko sjećam, bila je u onoj dvorani koju smo jučer imali u Matici Hrvatskoj, 1996. godine. Knjiga je jako puno citirana na bosanskom, tako kažu Bošnjaci, turskom, albanskom, naravno i na hrvatskom jeziku. Moje posebno zanimanje se odnosi na odnos religije i znanosti, tako da sam puno vremena posvetio istraživanju tog odnosa. Bilo mi jasno da se ne može u vrijeme znanstvenih otkrića govoriti o čovjeku, svijetu, svemiru i Bogu kao prije nekoliko stoljeća. Istražujući pokušao sam približiti religijske poglede svijestu znanosti, što nije nemoguće, pogotovo nakon otkrića kvantne fizike koja jasno kaže da ništa nije predvidivo. Čak ima kvantnih fizičara koji tvrde da ne postoji materijalni svijet, nego da je sve samo čista iluzija. Nakon nekoliko godina istraživanja i pisanja, knjiga je objavljena u Zagrebu 2011. godine od strane knjižare Svetog Antuna pod naslovom Evolucijska slika svijeta i kršćanstvo, kozmologija i antropologija u svijetu prirodno-znanstvenih, filozofskih i teoloških razmišljanja. Vrlo je često citirana u znanstvenim radovima, ali preporučivana kao literatura čim se u Đakovu na fakultetu i u Sarajevu. Istovremeno se i dalje jako aktivno bavio proučavanjem odnosa arapsko-islamskog svijeta i zapadne civilizacije, pogotovo tog odnosa u našem suvremenom svijetu. Pojavile se teorije, pogotovo kod pojedinih bošnjačkih krugova, kako je tursko doba bilo zlatno doba u Bosni i Hercegovini. Naravno da to ne odgovara istini. Puno sam toga skratio, pa polažem dalje. Već prije 20 godina se moglo naslutiti da će u Europi doći do velikih prebiranja. I to zahvaljujući sve jačoj prisutnosti konzervativnog azijskog, afričkog islama, koji nažalost nije uvažavao znanost, niti se želio prilagoditi zapadnoj civilizaciji. Na to opasno stanje upozoravali su muslimanski intelektualci koji su pobjegli u Europu, nažalost nitko nije slušao njihova upozorenja. Znanstvenu knjigu koju sam napisao na tu temu ponudio sam poznatoj sarajevskoj izdavačkoj kući Rabic. Za tisak je priredio književnik Željko Ivanković, tiskana je 2013. pod naslovom Treći sukob ili susret islama i kršćanske civilizacije. Evropski islam ili islamska Evropa. Pod pojmom islamska Evropa nisam mislio na to da će Evropa brzo postati većinski islamskom, nego da će se pretvoriti u kaotični svijet azijskog i afričkog islama. S obzirom na sve učestaliji islamski teror i jačanje rigidnih desničarskih stranaka u Evropi, očito je da sam imao pravo. Ako se ne stane u Evropi, ne dođe do promjena stanja, ne zaustavi utjecaj konzervativno prosvjećenog islama, jačat će istovremeno desnica, a time i mogući ozbiljniji građanski sukobi, a gdje ima sukoba, stagnira ekonomija, a kad stagnira ekonomija, pojačavaju se još više sukobi. Dok su onu prvu knjigu Bošnjaci muslimani objeruške prihvatili, na ovu su gledali s velikom skepsom, jer se nije uklapalo u njihove jednostrane pogleda na osmanlijski period vladanja BiH, ali i na moja predviđanja da će u Europi doći do sukoba ukoliko ne dođe do reforme islama, onakve kakvu je doživjelo kršćanstvo u svoje vrijeme. Naravno, te reforme u kršćanstvu, barem u našoj teologiji, ovoj Hrvatskoj, za koju su suđe reda je poprilično konzervativna, se još uvijek potrebna.